Dražena Pišiću, Erin Gekić. Prisutan. Erin Gekić. Na današnjoj sjednici počeli ćemo se zapisati u svijetu sjednice Sabora kantona Srednja Bosna. Zahvaljujem se svim zastupnicima Skupštine na podršci budžetu, izmjenama i dopunama budžeta. Zastupnici su uočili potrebu i podržali vladin prijedlog izmjena i dopuna. On se odnosi na tri ključna pravca: izravnavanje osnovice plate sa federalnim nivoom, zatim značajna kapitalna ulaganja i treće, ono zbog čega smo i najvažnije pokrenuli, to je shodno izmjenama zakona o boračkoj zaštiti, egzistenciji i naknadi, tu smo uvećali broj godišta koji ulaze u pravo i na zadovoljstvo svi imamo podrška i mislim da je dobar trend u ovom kantonu kada je boračka zaštita i mislim da će biti od koristi svim pripadnicima boračkoj invalidske zaštite. Usvajanjem rebalansa proračuna ovdje na Saboru i nadam se za desetak dana objavi ovog usvojenog rebalansa, znači da od 1.7. može ići primjena novih osnovica za obračun plaća koje su povećane za 6%, odnosno sa 363 povećane su na 385 maraka i time smo dostigli osnovicu, evo po prvi puta, možda u posljednjih ne znam koliko godina, da smo dostigli osnovicu koja je na federalnoj razini.